Pozdrav ekipa, evo nas ponovo i ovog puta iz Vukovarsko-srijemske županije. Ovoga puta smo u Babinoj Gredi u posjeti dobrovoljnom vatrogasnom društvu Babina Greda. Više o ovome društvu pogledajte u ovoj emisiji. Kao što smo rekli, nalazimo se u Babinoj Gredi, u posjeti dobrovoljnom vatrogasnom društvu Babina Greda. Sa nama je predsjednik Valentin Katušić. Gospodine Katušić, hvala što ste nas dočekali. Ekipa je tu ovdje iza leđa, oni sad mirno čekaju, ali uskoro ćemo se i s njima čuti i vidjeti. Nekoliko informacija za početak. Koliko godina je staro vaše društvo? Znači, meni je čast da ja mogu ovo društvo reklamirati i da mogu jako puno pričati o njemu jer sam dugogodišnji predsjednik. Isto tako, moram reći da ove godine društvo slavi 100 godišnjicu postojanja. Znači, uspjeli smo po trefi doći vama upravo to. Znači, na 100 godina društva. Jeste. Veliki jedan. Ja vam čestitam na ovom jubileju i vama i svim članovima vašeg društva. Nadam se da će to još generacijama i generacijama da ćete nastaviti tu tradiciju. Vidite, vidite ovako. Znači, mi imamo jako velike ambicije, jako velike planove što se tiče proslave same te obljetnice. Ali isto tako, kao i svako društvo, imamo svojih nekakvih i dobrih i loših stvari. To je, nažalost, svugdje tako, ali bit će bolje. Moramo biti optimistični. Znači, mi smo optimistični i znači ne mislimo o tome da mi zaslužujemo da smo za otpad, a druga stvar, ne mislimo i to da smo mi nesposobni tako da moramo zvati nekoga drugog u ispomoći da nam gasi nekakve požare ili ovo i ono, jer evo, ja sam taj predsjednik već peti mandat. Ja. To je da. Poprilično. Pa evo, puno je samo za reći. Isto tako mogu reći da u tome mojem prednikovanju i imali smo dva puta nekakvu potrebu za pomoć izvan. Inače smo sve te naše intervencije određivali sami. Znači, Vatrogasni dom, kad ste ovaj vatrogasni dom izgradili? Pretpostavljam da ovo nije stari vatrogasni dom 100 godina, da je to, Ne. Možda zgrada malo fali od 100 godina, jer ovo je zgrada koja je adaptirana. Ja? To je bilo nekad zgrada za neke druge stvari, međutim, za potrebe općine i mjesta, tamo gdje je bila stara lokacija doma, tamo je izgrađena sportska dvorana, a nama je ponuđena lokacija ova ovdje. Znači, što smo mi, idemo reći, obje ručke prihvatili jer imamo ovdje i više prostora
i više garaža i... I u samom ste centru, znači tu je rotor, tu je centar, tu je... Dobro ste smješteni. Da. Hoćemo mi pogledati unutra kako izgleda dom. Meni će biti drago da ja vam to mogu pokazati. Ajmo vidjeti, idemo. Evo ja ću otvoriti. Izvolite. I evo da se ovdje, ovo je ulaz, prijemni dio, prijemni dio, ovo vam je kao u hotelu, koja je mala recepcija. Da. Evo kao što vidite imamo sanitarne čvorove. To imate ovdje na ovoj ploči, možete nam kako objasniti. Ovo su utemelitelji vašeg društva, Babina Greda, evo piše ovdje godina 1923. I to su sve njihova imena? Tako je, upravo to. Da. I to sa onim krasopisom, još onim starim? Ja, to je takva tabla, bilo je samo što smo i ovu ploču radili novu, jer je ona bila propala. I onda se ide gore na hrat. Tako je, ali evo, vidite, kao što vidite, imamo jednu krasnu sliku od Svetog Florijana. Ovo je jedna od možda ljepših slika što sam vidio. Pa evo. Pogledajte samo ovo, prekrasna slika. Prekrasna slika. Idemo, znači idemo sad gore na... Da, idemo sad gore, sad ću vam evo pokazati, znači ovdje imamo... A idemo reći, tu je... Da, je operativni centar, ali to će možda zapovjednik više o tome pričat. Dobro, znači tu je operativni centar, tako, samo da... Mogu zatvoriti sam da bili. Odlično. Znači ovo je u biti i kancelarija zapovjednika. I zapovjednika i predsjednika. I predsjednika. Da, tako. Dobro. Znači ovdje imamo tajništvo, kao što vidite. Što? Isto tako, ako želite da vidite nešto što možda niste vidjeli nigdje, vjerujem da niste. Recite. Znači, da toliko jedno društvo ima arhive. Aha. To je jako teško naći. A gdje vam je to? Evo ga ovdje, sve je to tu. To je stara arhiva sva, matične knjige stare. Evo, znači, kao što vidite... Stare matične knjige. Ima svašta, evo. I to su i priručnici, vjerovatno. Ima i priručnike, i uputstava, i računa, i koje čega. Sve to čuvate i arhivirano držite. To je, znači, to je sad bilo na korištenju. Ko čovjeka koji nam piše knjigu. A radite monografiju? Monografiju za 100 godina, ja? 100 godina. Da, tako da će on, on je to koristio, nosio u Zagreb. I on je sve to prepisao, čak mogu pokazati tu monografiju što je napisao. Dobro, to ćemo vidjeti kasnije. Da. A sad idemo malo dalje da vidimo još naši gledatelji hoće da vide znači iz tajništva. Idemo dalje. Idemo sad ovdje, imamo kuhinju, ja, prijeru. Priručnu kuhinju koju, ajde idemo reći, to za naše potrebe, ako ćemo nešto skuhati, čajna, za piće i tako, ja. Da, nije nešto veliko, ali piše kuhinja, znači sve. E, sad ovdje imamo jednu učionicu, ja. Pa isto tako, ovdje u toj učionici imamo jako puno pehara, kao što možete vidjeti, znači da ipak ovo... Vidjeti, znači ovo je prekrasna, u potkrovlju uređena. I vidite ovo sad. Tu su pehari. Znači, aktivni ste i na takmičenjima, koliko možemo vidjeti. Ovdje uglavnom znači obavljate sastanke, sve ovo nije za skupštine neka, i to. Skupštine ne, jer skupštinu imamo daleko veću, radi toga što imamo jako puno gosta iz ovih susjednih mjesta, ja? Pa to koristimo salu gdje imamo otprilike negdje 120, 130, 150 osoba. Ja? Da, da. Tako da, ne može to stati, inače društvo broji negdje. Što se tiče operative, dobro. Znači 26 vatrogasaca. A ukupno članova? A ukupno članova, znači sada ako ćemo računati i djecu u članove i to sve, da, da. Oko negdje 85-90. Znači imate i djecu isto? Da, da, pa to su sve to djeca. To su sve njihova? To su sve djeca donijela. Znači vi ako snimite jednu pločicu iz bliza, pa ćete vidjeti šta piše na toj pločici. Jel? Znači, a malo
Razumira nam samo, znači tu piše Županjsko natjecanje prvo mjesto pomladak ženski, a pa tako. Tu su sve prva mjesta. Pa nisu sve, ali... Prvo da. Mjesto djeca muška. Tako je, da. Pa bravo. Da, znači, kao što vidite imamo i ovdje tih nekakvih pehara, imamo, znači dobili smo ove godine Zlatni grb od općine Babina Greda, povodom 100 godina društva, da? Bravo. I evo ovdje u ovoj istoj dvorani nalazi se i ovaj vitrina ova i unutra su zastava. Ili više zastava, koliko je to, kako je to, možete nam nešto više reći? Evo ja ću pokazati, meni je čast da ja mogu pokazati da imam i novih zastava i starih. Znači, pa evo, znači, prvo ću ovo otvoriti. Pa ću vam pokazati zastavu, evo piše ovdje, iz znači, 2013. Je, godine. Znači, ovo je jedna strana zastave. Vidite kako je to zgodno za... Da. Evo, druga strana zastave, to je ista godina, evo. E, sad ovdje ima. Evo, ovdje je sad starija malo zastava. Ne da je malo starija, nego je to jako puno starija zastava. To je zastava iz 1932. godine. Da. To je onda skoro pa od osnivanja. Pa evo, znači, ajde idemo reći, nakon 9 godina, evo ga piše, 32. godina, znači ništa nije, 11. rujna 1932. Ja. Tada, znači izvršena prva proslava društva i onda je bila ta kuma zastave. Bila jedna učiteljica ovdje iz Babine Grede i zvala se Katica. Znači, Katica je bila kuma prvoj zastavi dobrovoljnog vatrogasnog društva Babina Greda. Tako je, evo. I imate iza još jednu zastavu? Ima svakako, evo. Ovo je zastava iz 2003. godine, evo. Znači, kako smo došli, mi, ajde idemo reći, na čelo toga društva, mi smo nastavili da za svaku obljetnicu odradimo zastavu, jel? Zidovi su vam okićeni sa dosta starih fotografija, vidim da je ovdje bilo i vi imali ste i limenu glazbu. Tako je, da. Imamo još... To je 1931. fotografija. Evo, piše, znači, mi nismo izmislili ništa. To onda ovdje. Pa to je proslava društva, piše isto ovdje. 1932. Znači, sve piše. Zidovi su vam bogati sa starim slikama, sa zahvalnicama, sve vam je okićeno, malo i imate zidova. I evo, gospodine Valentine, hvala vam puno na ovom iscrpnom objašnjenju o povijesti vašeg društva. Nadam se da je našim gledateljima to bilo izuzetno interesantno vidjeti one zastave koje rijetko koje društvo ima. Tako stare zastave koje još uvijek drži i čuva. Hvala vam puno, vidimo se kasnije, sad idemo dole kod operative da vidimo s čim oni raspolažu. Da, evo, meni je bila čast da se ne mogu to sve prezentirati, jel, ujedno da sam se mogu pohvaliti sa ajde idemo reći, sa svojim odnosom babogradskim DVD-om. Ja se zahvaljujem na posjeti. Ništa, evo, vidit ćemo se kasnije. Kad se budemo odjavljivati, a sad idemo dole do operative. Može. Evo, sa nama je zapovjednik dobrovoljnog vatrogasnog društva Babina Greda, gospodin Dejan Gregić. Gospodine Dejane, hvala vam. Evo, sa predsjednikom smo obišli gore DVD, objasnio nam je sve o povijesti i veoma interesantna je povijest vašeg društva. Pohvalio se i na operativu i sve, sad smo mi tu kod vas, sad ćete vi tu nama prezentirati operativu. Prvo ćemo tu kao garderobu da vidimo osobno zašto opremu, s čim. Evo, hvala vama što ste uzeli dovoljno vremena da se ovdje nađemo u našem vatrogasnom domu. U operativnom dijelu, u biti, znači,
dobrovoljnog vatrogasnog društva Babina Greda, odnosno znači, našeg vatrogasnog doma. Evo tu ima, su vaše da, znači garderobu. Ovdje imamo garderobu, znači imamo po zakonu vatrogastvo, ispunjavamo sve uvjete, imamo 24 ispitana vatrogasca koji su spremni za vatrogasne intervencije. U svakom trenutku znači možemo izaći operativno spremni. Operativno spremni, potpuno opremljeni sa osobnom opremom i normalno i skupnom. Ovo je prekrasno za vidjet kako su složene kacige i ovo za svaku kacigu, za strukturne požare, za požare otvorenoga, tu je još i stara povijesna kaciga. Da, tu smo što se tiče tih starih kaciga dosta smo priskrbili si, zato što su one nam potrebne prilikom odlaska na svečanosti određene, gdje ona i sastavni dio te opreme koja se nosi kad se izde na svečanost. Koristimo ju i kad tokom godine kada za Uskrs držimo stražu kod Isusovog groba, onda koristimo te kacige. Odlično. Da vidimo još malo sad tu gražu, znači nije samo ovo ovdje što vidimo. Da, evo to je znači taj naš u biti garderoba. Sa jedne i sa druge strane. Da, jeste sa jedne i druge strane. Još posjedujemo nekakvu opremu koju malte ne u datom trenutku ne možemo smjestiti zbog nekakvih drugih razloga, ali evo, velik dio opreme kao što i vidite na kacigama piše da smo dobili iz pokrajine Tirol u Republici Austriji. Oni su nas malte ne opremili u velikom postotku. No? Čak sam ja na poklon kao zapovjednik dobio, evo kao tu što vidite gore, kaciga, da, to sam dobio na poklon, ali kažem, sve kacige ove što su u donjem dijelu su darivane od strane vatrogasaca iz pokrajine Tirola. Eto, a sada odavde onda idemo u garažu. Da, idemo u garažu gdje su parkirane u biti vozila, sad su trenutno smo ih izvezli, evo. Znači, posjedujemo garažu koja ima kapacitet, malte ne, 6 vozila unutra, imamo jedno plovilo, vatrogasni čamac, i ovo je znači ta nekakva oprema koja je potrebna, jedan dio rezervne opreme. Imamo kombi vozilo koje je namijenjeno za prevoz vatrogasaca. Koje godište? Njega smo kupili vlastitim sredstvima 2010. godine. Novo Citroen, znači te ganjc novi, znači 2010. godište. To služi, znači? Znači, isključivo za prevoz vatrogasaca, za prevoz djece na natjecanja vatrogasna i samih vatrogasaca. Dobro, i tu je to plovilo? Znači, dobili smo vatrogasno plovilo, u biti čamac za vatrogasne potrebe prilikom spašavanja, znači na vodi. Što imamo i par osoba koje su osposobljene za upravljanje čamcom B kategorije. Čamac nam je sa strane Hrvatske vatrogasne zajednice darivan na čuvanje, jel tako, i na uporabu. Odlično. Odlično, znači tu je rijeka Sava, normalno. Znači, vatrogasna zajednica, u biti Hrvatska vatrogasna zajednica je prepoznala vatrogasno društvo Babinu Gredu kao jedno od potencijalnih društava kojemu je preko potrebno tako plovilo, pošto se nalazimo naslonjeni na rijeku Savu, a 2014. godine bila u Slavoniji, tu biti nedaleko od nas, bila poplava, a 2010. smo imali u vlastitom selu, nam je bila velika količina vode, malte ne poplave, smo imali u selu 2010. a 2014. je bila poplava u Gunji, pa su oni prepoznali nas uz pomoć županijske vatrogasne zajednice, pa su nam dali na korištenje čamac koji imamo ovdje. I evo ovdje nalazimo se kod ostatka voznog parka, ovdje upravo ispred nas, možete nešto više o ovom vozilu. Znači, ovo je navalno vozilo marke Mercedes 1017 koje posjeduje spremnik vode od 2800 litara i opremljeno je znači kompletnom opremom za gašenje požara, znači za stambenih objekata, gospodarskih i požara otvorenog prostora. I recite mi,
Koliko ovo staro vozilo? Vozilo je 74. godište. To smo dobili donacijom našeg jednog mještanina koji radi u Stuttgartu. On ga je tamo nabavio i nama dariva. Znači, njega smo dobili 2012. godine. I onda smo ga naknadno opremili. Još uvijek vam služi? I još uvijek služi i evo, tim putem bi se zahvalio našem Babugrecu koji se nalazi, danas je otišao nazad u Njemačku, Ivanu Luciću koji je svojim idejom, znači, darivao, znači, ovo vozilo dobrovoljno vatrogasno društvo. Skoro pa da smo Jargani i ja i ovaj... Da. Evo, stariji je, biti mlađi je od mene godinu dana. Eto, vidim. Ništa, idemo onda dalje. Evo. I ovdje se nalazimo... Znači, nalazimo se ispred drugog navalnog vozila, marke Mercedes 1222, isto je navalno, kapaciteta 2800 litara vode. Njega smo dobili iz donacije od Republike Tirol, znači u Austriji, pokrajine Tirol, od jednog vatrogasnog društva, znači iz mjesta Si, tako se u biti zove. Isto je opremljen, znači njega smo dobili kompletno opremljenom za izlazak na intervencije. I ovim putem bi se malte ne zahvalio do neba tim ljudima koji su nas tamo ugostili, još u jednu ruku nas i osposobili za rad sa tim, po sve nam pokazali. I ja sam imao osobnu čast gdje sam išao dva puta po 7 dana u vatrogasnu školu u Innsbruck, gdje sam bio osposobljavan za izlazak na intervencije i tehničkog karaktera i požarne intervencije. Znači, u biti, ljudi su nam poklonili nešto i malte ne prenijeli svoje znanje. Odlično. Zahvaljujem ovom putom i upravo, našim kolegama iz Republike Tirola. I Petar Logaru, je li tako? Ostavio sam kod zadnjeg vozila. Dobro, ja sam malo preduhitrio. Da, u redu. Ali da. Idemo onda kod sljedećeg vozila. Evo, idemo do sljedećeg vozila. I ovo je? Ovo je vozilo za tehničke intervencije, u biti tehničko vozilo koje smo dobili iz pokrajine Tirol, iz jednog tamo kotline, Lengenfeld se mjesto zove. Znači, dobili smo ga kompletno opremljenog za izlazak na tehničke intervencije. Imamo unutra škare, razupirače, cilindre, sve, znači, kompletno opremljeno. Ljudi su nas tamo ugostili, imali smo priliku posjetiti njihovu tamo skijalište u tom trenutku. Njega smo nabavili prošle godine, 25. veljače. Ja sam osobno išao i dva vatrogasa po njega u Austriju. Koje je ovo godište vozilo? To je 92. godina. Znači, vozilo je komplet opremljeno za, znači, za tehničke intervencije. Znači, tehničko, Rettungsfahrzeug, GRF, skraćenica, to je tehničko vozilo. Da, tehničko vozilo. S ovim putem bi se zahvalio čovjeku koji je, znači, zaslužan za sve te naše donacije koje smo dobili iz pokrajine Tirol, a to je Peter Logar, koji je malte ne posrednik svih tih naših veza sa tim ljudima iz Austrije. I evo, kažem, njemu od srca velika hvala u ime moje osobno i u ime DVD-a Babina Greda. I mi ga ovim putem pozdravljamo. Imao sam čast upoznat tog čovjeka, jedan veliki ljubitelj Hrvatske. Jedan veliki čovjek. I jedan veliki čovjek, tako je. I evo nas ovdje kod zadnjeg vozila, to je zapovjedno vozilo. Znači, zapovjedno vozilo marke Dacia Duster, koje nam služi za izviđanje našeg područja prilikom dojave. Znači, prvo idemo sa njime da utvrdimo stanje požara, onda alarmiramo ekipu koja izlazi na požar. To je vozilo godinu dana staro. Isto smo ga kupili iz vlastitih sredstava, znači odricanjem smo namaknuli dio novca da bi kupili to, da bi olakšali sami sebi pristup određenim mjestima, požarištima, i ponekad postoji nekakve dojave lažnog tipa, pa onda da se onda može provjeriti. Upravo tako. Recite mi, već kad smo kod toga, područje koje pokrivate, osim općine Babina Greda, da li... Samo pokrivamo područje općine Babina Greda. Babina Greda je jedno od najvećih sela u Republici Hrvatskoj, ima površinu veću od Slavonskog Broda, koji je grad.
Eto, još jedan podatak. Katastarska općina je ogromna i upravo zato je bila ideja da možemo obilaziti određena područja, osobito kada su u pitanju dojave nekakvog lažnog tipa i ovaj požari malte ne manjih razmjera. Eto, odlično, hvala vam puno. Hvala vama. S nama je tu i ekipa DVD-a Babina Greda, pa ako bi mogli nam se na brzinu predstaviti. Stjepan Vuković. Stjepan Vuković. Jakob Stojanović. Jakob Stojanović. Presjednika smo, s njim smo već razgovarali. I tu su s nama još... Mirko Dujaković. Mirko Dujaković i... Ivan Katušić. Ivan Katušić. To je ta vrijedna ekipa DVD-a Babina Greda i još mnogi drugi koji sad trenutno nisu mogli doći tu, ali možda bude prilike kad dođe neko novo vozilo pa onda budemo snimati nešto. I evo, zahvaljujem se predsjedniku i zapovjedniku na opsežnoj prezentaciji ovoga društva. Nadam se da ste bili zadovoljni. Ovdje već pozdrav svim gledateljima Clash of Firefighters od vesele ekipe iz Babine Grede. Do sljedeće emisije. Pozdrav! I evo, rekao je predsjednik da se povećala ekipa, pa smo morali naknadno još jednu snimku napraviti. Pozdrav iz Babine Grede! Pozdrav! Pozdrav.